svim hrvatskim građanima i građankama, svim Hrvatima i Hrvaticama širom svijeta želim sretan dan državnosti. Čestitam im ovaj veliki, važan dan hrvatske povijesti, kada je konstituiran prvi demokratski višestranački sabor, kada smo nakon 45 godina komunističke diktature imali prilike na slobodnim izborima odabrati predstavnike koji će nas zastupati. Taj dan bio je važan, jedan od presudnih koraka u stvaranju i neovisne samostalne hrvatske države. Zahvaljujem se još jednom i prvom hrvatskom predsjedniku, doktoru Franji Tuđmanu, svim zastupnicama i zastupnicima koji su tada bili u Hrvatskom saboru. Nakon toga uslijedile su važne odluke, prvo Božićni ustav, pa odluka o samostalnosti i suverenosti Republike Hrvatske, pa ona o raskidu svih državno-pravnih sveza sa Socijalističkom federativnom Republikom Jugoslavijom. I nakon toga dolazi razdoblje domovinskog rata, velike pobjede koje su završile sjajnim operacijama Bljesak i Oluja i onda mirnom reintegracijom Hrvatskog Podunavlja. Zahvala dakle svim hrvatskim braniteljima, članovima i članicama obitelji, poginulih hrvatskih branitelja. Hvala još jednom svima koji su ugradili sebe u hrvatsku slobodu, hrvatsku samostalnost i demokraciju koju danas živimo. Dan kada smo prije 31 godinu svjedočili konstituiranju prvog višestranačkog demokratski izabranog Hrvatskog sabora, dan koji je obilježio početak hrvatske demokracije i koji je utro put svim ostalim ključnim odlukama za stvaranje slobodne, demokratske, moderne, suvremene hrvatske države. Ti trenuci bili su vrijeme koje je nezaboravno, koje se u povijesti jednog naroda događa u jedinstvenom periodu i svi koji smo to proživjeli moramo biti ponosni da pripadamo upravo onoj generaciji hrvatskog naroda koja je imala čast živjeti u slobodi i u svojoj državi. Iz toga je važno i 30 godina kasnije da se prisjetimo te ključne sinergije iz vremena stvaranja države koja po meni ima tri temeljne točke. Predvodničku, vizionarsku ulogu prvog hrvatskog predsjednika doktora Franje Tuđmana, njegovu odlučnost, njegovu odvažnost, njegovo znanje i njegovu mudrost. Drugo, jedinstvo hrvatskog naroda. Zanos, emociju, renesansu hrvatskog naroda 1990. godine. I treće, bez čega ne bi bilo današnje slobode, je hrabrost i neustrašivost hrvatskih branitelja.